ćemo pomiješati suhe sastojke, a to su brašno, 500 grama, 250 grama oraha. Moram odmah reći da kod paprenjaka imamo više verzija, s orasima, bez orasa. Recimo, tipični slavonski paprenjak ne može biti bez oraha, zato sam ih uključila. 120 grama šećera, muškatni oraščić, cimet se može i malo više od jedne, jedna žličica bibera, odnosno papra, ali uglavnom ide crni, samo crni. Znači jedna žličica. I klinčići i to pomiješamo. I sad uzmemo ono što će biti, uvjetno rečeno, vlažni sastojci, sol. U ove vlažne sastojke ide maslac, otopljeni, onda naknadno malo ohlađen. Može biti maslac, margarin ili ako baš slijedimo izvorni recept, onda je to svinjska mast. U to dodamo 125 grama meda i dodamo 2 jaja. Promiješamo i najbolje je da se izvadi sa mikserom kako bi bilo što homogenije. Nakon čega ćemo tu smjesu dodati u pripremljeni miks ovih suhih komponenti. Sad ćemo zamjesiti tijesto. Znači, sad premjestimo na radnu površinu. U što sam se pretvorio, sretan ili nesretan. Stavit ćemo ga u foliju i staviti u hladnjak da ostane 1 do 2 sata. Nakon čega ćemo rezati, odnosno formirati paprenjak. Starim ja, a u ljubav vjere nema. Svoju djecu sam sanjao, njenim ih imenom. Zadržimo ovu dužinu više manje. Znači možemo sad razvaljati u smjeru širine. Starim ja, a u ljubav vjere nema. Položimo i pritisnemo. Nju da sam ženio, ne bih tako uvenuo. Starim ja, a u ljubav vjere nema. Svoju djecu sam sanjao, njenim ih imenom nazvao. Starim ja, a u ljubav vjere nemam. Starim ja, a u ljubav vjere